Evo, kao što znate, prije nekoliko dana otvorili smo proces pregovora sa Hrvatskim nogometnim savezom. Znamo svi da su problemi između nas zadnje vrijeme eskalirali. Krenuli smo s prvim pitanjem, dakle jedna od 7 točaka tih naših pregovora je i odnos HNS-a prema utakmicama u Splitu prema Hrvatskoj nogometnoj reprezentaciji. Krenuli smo dobro, dogovorili smo utakmicu i naravno da nas je neugodno iznenadila ova vijest koja je došla sinoć. Hrvatska nogometna reprezentacija je dobro došla u Split i bit će uvijek dobro došla. Čini mi se da sada u ovom času to pitanje, da li će se igrati u Splitu ili u Zagrebu ili bilo gdje drugo, sad se može igrati na bilo kojem terenu u Hrvatskoj, je u drugom planu. Dakle, Split i Hajduk žele Hrvatsku nogometnu reprezentaciju jer ona Hrvatska. Cili smo da naši ljudi, građani, Splićani, Dalmatinci, Hercegovci, vide reprezentaciju jer nisu dugo ovdje vidjeli. Nažalost, ovaj put to neće biti moguće. Nadam se da ćemo imati brzo priliku za neku drugu utakmicu. Mi ostajemo naravno spremni i čekamo razgovore s Hrvatskim nogometnim savezom na problemima koje nas dijele, kako bi ipak izašli iz ove pat pozicije i ostvarili naše zacrtane ciljeve. Dakle, ne odstupamo od onoga što smo zacrtali. Nije bitno gdje će se utakmica igrati. Mi mislimo u ovom času da ne bi bilo smisla se igra u Splitu, međutim ako se igra u Splitu, zapravo to ne mijenja ništa na stvari gdje će se utakmica igrati.